zvanično dobrodošli u prvu epizodu emisije Pimp My PC. Čuo sam se sa Aleksandrom, kaže da uskoro stiže, on dolazi iz Pančeva kao što već znate, a s obzirom da sam ja malo poranio, imam taman dovoljno vremena da popijem najbolju kafu na svetu koju pravi Andreja. Andreja, može jedna kafica? Jaco, stigo si čoveče, dobrodošao, prepoznao sam te po tome što nosiš svoj računar. A to je ta ljuta mašina, vidiš. Ide i krpica ova. Ide i krpica, tu spremao si nam računar da ne bude prašnjen, jel? Dobro, pripremio si se, nema šta. Aco, ovako, na samom startu ćeš nešto popiješ prvo, pre nego što započnemo naš razgovor. Može neka kisela voda, neka pudra. Andreja, može kisela voda za našeg drugara Acu i za mene jedna obična voda. Aco, ono što prvo hoću da te pitam, kada smo te pozvali, da te obavestimo da si prvi učesnik ove naše emisije, delovao si mi zbunjeno. Moja pretpostavka je bila da si verovao da te neko zove da te troluje. Da sam upravo? Pa, tu si negde, ali problem je bio što sam bio u partiji Dota. Imali smo, prekinuli ste mi, onda sam morao pauziram, pa ovo, pa ono, ali sve je na kraju dobro ispalo. Kako si pauzirao online igricu, to je nešto što pokušavamo da naučimo naše roditelje, da je to nemoguće, nemoj sad ti da šalješ pogrešnu poruku. Pa imaš minut i po, je tako. Minut i po. Ne znam da li smo ušli u tih minut i po, da li smo uspeli sve da te obavestimo. Aco, rekao si da se baviš poluprofesionalnom Dotom, a mene zanima kako je to sve počelo. Pa sve je počelo u osnovnoj školi, sa drugarima, naravno, internet kafe, zna se ono, od jutra do mraka u igronici, Warcraft 3, Battle.net, Dota 1, Garena, pa Dota 2 i evo sad smo tu. Če, je li tu bilo i onog DD-a, Judgment Day? Tako je, bilo je nešto tako, da. To je nešto dobra verzija. Ali dobro, zadržao si se na Doti. Doti 2, da. Koju poziciju igraš u ekipi? Trenutno imam suporta. A reci mi, koji su to heroji koji najviše voliš? Pa trenutno izašao novi patch pred nedelju dana, tako da mi je sad omiljeni suport Keeper of the Light, skraćenom hotel. To ti je izgleda kao Gandalf, onaj... Dobro. Ja ću da se pravim da razumem jer baš ne pratim mnogo Dota, da ću da klimam ovako glavom i kao sve te kapiram, dobro? Znači Gandalf... Tako da mi je on sad jedan među omiljenim herojima i... Da još neki. Okrugla lopta Visp se zove, ajo. Znam, to je ono što mora da se veže za druge, ako nije vezan, onda je potpuno beskoristan, tako. A kad je vezan, luduje pomata. Luduje, tako. Vidiš, uopšte nisam loš s obzirom kako sam pretpostavio da mi je znanje. Ti si, koje godište? 94. 94. Da, malo sam stariji, da. A čekaj, pa dobro, nije to toliko stariji, čekaj ja da izračunam tomu, dođe 26 godina, idealno vreme, sada si taman dovoljno sazreo, znaš da su te prošle neke one bubice kad si bio klinac, kako da funkcioniš. Nema više rejđovanja. Nema više rejđovanja, to je najvažnije kada je u pitanju timska igra. Jel postoje još neke igre koje igraš pored Dota? Pa igrao sam povremeno onako malo da se refresham CSGO. Dobro. I po neki PES. Sa drugarima, tako da. PES igraš? Tako da. Novi PES 2021? Pa nisam još taj prvo. Dobro, ali igrao si i ovaj prethodni? Igrao sam, da, svaki prethodni. Moramo da odmerimo snage. Ja sam u prethodnih nekoliko meseci baš zapeo. Jedino je što igram PES, tako da malo da odmerimo snage. A i ti si iz Pančeva, ali tako? Tako je, iz Pančeva. Mene za Pančevo vezuju sjajna sećanja kad je u pitanju PES. Tu sam neko osvajao neke turnire kod Draška u igraonici, možda ga je znašao, pozdrav prilikom za Draška. Šta se dešava u tvom životu osim Dote, osim gaminga i PES-a i Kantera? Čime još voliš da se baviš? Jesi trenirao neki sport? Bio sam fudbalski sudija, eto to, kao neki posao. A trenutno imam dva posla. Jedan prvi posao je Dota, a drugi posao je roditelj. Tako da sam, imam sina... Ti si roditelj? Tako, imam sina 2,5 godine. Tako da, eto, to mi je baš ono, prepodne sin, popodne Dota. Dobro, znači morat ćemo da ti vratimo ovaj stari računar, kad malo poraste, kako se zove? Aleksej. Aleksej, kad poraste malo, da ne morate da se svađate oko ovog novog kompjutera, on malo nek se navikava na ovom starom, on neće još uvek znati šta je FPS, pa da, mora malo da se nauči kako je to proći nekim težim putem, nego lakšim. Sjajno. Da li imaš neke želje kad je u pitanju tvoj novi računar? Pa samo da ne sija previše. Da ne sija previše. Nisam u tom nekom fazona što se kaže, da sve pripraviš. Sad si nam možda malo pokvario planove, mi smo imali ideju da ciljaš što više. Što više RGB, to si bolje. Ali dobro, uzet ćemo u obzir i ove tvoje želje. Možda još nešto, je li si imao neki zamisao? Ništa, samo da je bolje od ovoga. To je to, samo da je bolje od ovoga. Pravo da ti kažem, ti si nekako, mnogo mi je drago, ja nisam znao i da si tata i da si poluprofesionalni igrač u nameri da postaneš profesionalni. Iskreno se nadamo da će ovaj tvoj nov računar kada bude stigao tebi pomoći u toj tvojoj zamisli da postaneš profesionalac, a onda jednog dana da te naše kolege Svojić i Ljaf kastuju na nekom... Pa dobro, ajde, neka bude i neki The International. Ne mora ništa manje od toga, da, neka bude The International. Bolje to, da. Okej, Aco, sledeće što treba je da preuzmem tvoj računar. Ja znam da si ti verovatno emotivno vezan za njega, jer su to sati provedeni zajedno u mraku, po svetlu, ali šta da ti kažem, obećavam da ću vratiti bolju verziju računara kada se sledeći put budemo videli. Može? Može. Predaj mi ga onako zvanično ti kao. Sve sa krpicom. To, tako. Hvala lepo, odneću ti krpu u slučaju da nam bude bilo potrebno. Ja ovo dalje predajem Mili, a ona nek se snađe sa svojim ekspertima kako zna i ume. Vidimo se, Aco. Vidimo se, čao. Akcija! Veliki pozdrav za sve. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Klač News. Gde si, Mila? Ja sam svoj deo posla uradio, prepuštam ovaj računar tebi i tvojim stručnjacima. Voli da igra Dota 2 poluprofesionalno, ima dete, igra suporta i nekog vispa. Stani. Ajde, mogu da te zamolim nešto. Staviš lepo sve to što ti ona rekao na papir neki i onda mi to prosledimo našim stručnjacima. Oni znaju šta da rade s tim, ti i ja malo slabije. Okej, smo se dogovorili, možda tako. Znaš ko što imam vesti, čoveče. Vesti, mogu ja vesti? Daj tako, bre. Ništa, seci vesti. Ja sad idem da se nađem sa našim ekspertima, pa ćemo da vidimo šta nam je to doneo Aleksandar i šta ćemo to lepo novo da ubacimo u ovu mašinu. Krećemo. Gde ste ljudi? Kako ste mi? Jeste dobro? Ćao, Mila. Nije loše, kako si ti? Radite vi nešto ovde, ja sam dobro. Hvala na pitanju. Ili ste samo izgledate ozbiljno ovde? Ma, samo ozbiljno izgledam. Kako da se oslonim na vas onda? Kompi pravim rukama, idite. Da vidimo šta ima to. Šta ima? Pa evo, ovo ima. Ovo vam sad nešto preterano ni ne znači, nego treba da vam kažem sa čim raspolažemo, odnosno raspolažete. Dakle, ovo je Acin komp. Aca vole da igra Dotu, ali ne samo što vole da igra Dotu, nego se bavi Dotom poluprofesionalno i voleo bi da to podigne na neki malo viši nivo. I samim tim bi voleo i da počne da streamuje, a ovaj komp mu to trenutno ne dozvoljava. Moje ime je Marko Rečeski, imam 28 godina. Ljudi me znaju kao Klapče, a ja sam možda najbolji iz Klapče. Došao sam i odlučio da pomognem ovoj emisiji Pimp My PC, jer se bavim mojim poslom već 10 godina. Održavao sam zapravo pola igronice po Beogradu i otvarao ih. Tako da ovde sam da napravimo najbolju komponentu za naše takmičare, da oni budu srećeni od toga. Pozdrav ljudi, ja sam Srđan Ljubotina iz Beograda, sam imam 31 godinu i u ovoj emisiji bit ću inženjer na sklapanju računara. Do sad sam isklopio 1 milion otprilike, a ovo će biti milion i prvi po mojoj nekoj slobodnoj računici. U IT industriji sam već 10 godina, svakodnevno radim sa računarima, sklapam, instaliram sisteme i sve što ide uz to. Vi ste videli koja je to neka konfiguracija otprilike u pitanju, neka i petica, boga pitaj koja generacija. 4. generacija, da, sad već izlazi 11, tako da je to već 7 generacija staro, što je stvarno mnogo. Pa da, procesor je baš star iz 2000, možda 12, 13. Kad si ti bio dobar u Kantaru, jel? Ja sam bio dobar do 2015, ali dobro to je to. Ne znam, bacim pogled na konfiguraciju, mislim da sa tim kompjuterom baš ne može da streamuje. Trebali bi tolike sve da promenimo. Sve na zamenu. Ostavljamo ovaj SSD, što je njegov, i to je to. E sad, imam da vam naglasim jedan detalj. Aca je rekao da ovo ne može da ugasi svoj komp i da samo može da ga baci na sleep mod. Šta je tu možda problem? Pa napajanje, verovatno. Napajanje ili neki kratak spoj, ali najverovatnije napajanje. Možemo zamenimo napajanje, osim moj komp, a? Pa ne, neću moći da streamu. Ja bi ipak to malo unapredio. Hoćete da nam date neki malo spoiler šta ćete da ubacite ili već imate nešto u glavi ili ćete polako jedno po jedno? Pa imamo otprilike nešto što bi hteli, ali vidjet ćemo... Ajde, Srki, otkri nam nešto. Pa ne možemo još to, nismo se odlučili da će biti AMD ili Intelova konfiguracija, ali vremenom... Da će biti 3080 ili 3060, može čak 660, stavimo dovoljno za Dota. Pa mislim da je za Dota sasvim, ali to ćemo već... Što vređate igru? Šalimo se, malo. Dobro, ševi Srki, vi ste mi rekli šta se tiče ovih samih komponenti, a dizajneru, ti si sad naravno, ti što gledaš tako sa strane i nemaš pojma o čemu pričamo. A mene prvo interesuje šta si ti tu zapisao za sad? Sada to ćemo posljediti. Ništa. Ali ima da nam pokažeš šta si napisao. Dogovoreno. Naknadno. Elem, ovo je kućište kojem raspolažemo. Dobro, ja bi se ovim prekrio ovo. To nema šanse. Pa ja se nadam da imaš neku dobru ideju i rešenje. Rekli smo... Za ovo ne, ovo mora nešto novo da se menja. Ja sam Nikola Vokić, trenutno imam 25 godina, bavim se grafičkim dizajnom, odnosno to mi je bio početak, ali sad se bavim generalno svakim dizajnom koji god osmislite. Ovo, prihvatio sam, pa nisam prihvatio, ja sam otešta, ovo će napraviti ludaka od mene, beži da... Sad već lakše. Dobro, polako, znači, Aca voli Dotu, omiljeni heroji su mu Kotel, odnosno Keeper of the Light i Wisp, odnosno IO. I voli Dota i to je sve što znamo i što možemo da iskoristimo za neki dizajn. Mene interesuje šta se u toj tvojoj glavi dešavalo i šta si smislio za ovo lepo kućište. Koliko ja znam o Doti, nisam igrao, sam pratio, gledao sam i sve tako, ali znam da je mapa kamena, stene, okolo su nešto, pa sad razmišljamo, sad je 3D štampa, naravno tehnologije nove su napredovali, 3D štampa se može koristiti u kućnim varijantama i sve. Malo ćemo to da koristimo u daljim emisijama, tako i ovde. Pa razmišljam nešto da ubacimo ovde stene neke, pa neku Dota logo, nešto tu da se presijava malo, da... Pošto ima ovde tri ventilatora će da bude, pa ćemo nešto da iskombinujemo tu. Uglavnom, napravit ćemo neko kućište, ali to nećemo preterivati, zato što ćemo moći da izvuče to kućište i da namesti kako njemu odgovara, da li želi sa tim ili ne. Aha, znači bit će i potpuno funkcionalno pored svih tih stena, drveća, trave i... To je samo estetike radi. E sad, moram da ti naglasim još jednu stvar. AC je rekao da ne želi da mu komp šljašti, a sva nova kućišta i računari šljašte na sve strane. Kako ćemo da rešimo taj problem? Na dugme. Šalim se, naravno napravit ćemo mu to kućište koje će da prekriva svetlost, da to izgleda lepo, ali naravno imat će i neko dugme koje će onda pritisne da isključi, da namesti sebi boju koja mu odgovara, ako mu ne odgovara boja isključit će naravno, nije problem, nego šta je ovo? A pa to nam je Aca doneo da se mi pobrinemo malo o toj prašini koja je unutra. To ćemo da vidimo u nastavku šta nas očekuje kad se otvori. Čistimo je kako ćemo što, ne? Pa, realno. Dobro, momci, to je to. Znači, ja sam sigurna da sada komp postavljam u pravim rukama i da ćete naći najbolje moguće rešenje. Ja ću sada da vas ostavim na miru. Izvolite, napravite magiju. Hajde vidimo Srki, šta je nama to Mila donela? Ovdje vidimo da su neke HyperX memorije. Imamo šta je ovo? DDR3 8+4 GB. Jedna bela, jedna plava. Znači, on je to budžio, verovatno. Pa zastarelo, to su samo hladnjaci, drugačije boje, ali DDR3 je zastarela memorija i mislim da treba komplet da se menja. Ono ne stoje, stavit ćemo sa strane. Procesor smo rekli 4. generacija, 4460. Mislim da je on baš dosta slab. Dosta stara opcija, grafička karta R7 260X, izašla 2013. godine, 1 giga. Znači, zapravo mi menjamo sada komplet i ploču. Opa, SSD, to će nam trebati. Ovo možemo da ostavimo do ovog kompa i da kažemo da je ovo jedino što vredi. Super, ajde onda ovo sklanjamo, daj ti kućište. Kućište je RaidMax, Aca je imao u svom starom kompjuteru isto taj RaidMax, samo naravno stariju verziju kao sve u njegovom kompjuteru. Mi se odlučili za kuću da koristimo za buduće, jer je mnogo lako sklapati u njemu, mnogo je otvoreno, lakše je priče, staviš komponente i verovatno će našom vokari biti lako dizajnjera na njemu. Ima ventilatore koje sijaju već u sebi pogodno i za sam dizajn, da bi se on ulepšavao, tako da smo izabrali da to bude kućište na kome ćemo u buduće i raditi i sklapati računare. U ponudi šta možemo staviti? Ja sam razmišljao neka i devetka, i devetka 10. generacija. Dalje mnogo jako. Za Dotu? Jeste za Dotu pre. Pa pazi, ako idemo na i devetku 10. generacije, ja bi upario sa... A ti se šališ, 3080 Supreme. Nemo da se ljuti šacu, ali ovo nećemo staviti to tamo, Srki. Daj, stavit ćemo 1660. Pustit ćemo je sa strane. 1660? Ne, pa ne treba da budemo baš takvi. Treba da se streamuje, dobra grafika, nema šta, ali... Dobro, ajde ovako, koji ćemo prvo procesor? To da prvo dogovorimo. Da probamo sa nekom AMD varijantom. Si joj razmišljao o tome? AMD varijante ima u posljednje ovoj serije su baš dobre. Ryzen 5. generacije su vrlo, vrlo ozbiljni procesori. Ali imam Ryzen 5, znaš? Ryzen 5... 5000... 5600X. Pa ovo je vrhunski procesor. Kamera da vidi, 5600X, hoćemo njega. Ja sam vrlo zadovoljan sa tvojim izborom, tako da mislim da je to odličan procesor. 5600X radi na 6 korova, 12 redova, vrlo ozbiljan procesor, pokazao se veoma dobro u svim igricama. Za Dota, za streamove odlično. Nije samo za Dota, dobar je za sve igrice, ja mislim da će Aca biti zadovoljan i da narednih... Uzmemo da sebi ja ne možda postavljam bolju kantaru. Možda. Ja se odlučio najviše za Ryzen, pričao sam sa Srkijem oko toga, on je hteo da probamo nešto novo jer smo stalno sa Intelom i mnogo hvali ljudi u posljednje vreme Ryzen i AMD. Procesor je odličan, Ryzen 5. generacija 5600X, fantastično se pokazao na svim testovima, u svim igrama. Radi na 12 redova, 6 korova ima. Mislim da je to pun pogodak što se tiče ovog računara. Dalje. Njega moramo da uparimo sa nekom AMD pločom. Ovaj put u odnosu na ACN računar to će biti Asus-ova ploča TUF B550 Plus Gaming. Full ATX ploča, ne idemo na one manje varijante. Matična ploča je odlična, mogu ti reći. Mi smo izabrali baš nju zato što, na primjer, da je AC imao neku bolju matičnu, mi bi samo neke male delove promenili. Ovako ne smo morali menjamo i memoriju, jer memorija ide uz koju matičnu i procesor, jer to sve ide zajedno. A AC će imati budući ovo matičnu da može svaku novu komponentu koja dolazi, koja je novija, da može da upgradeuje svoj kompjuter, ali neće imati potrebe za to, pošto je najbolji kompjuter. Dobro, što imamo, šta smo ostavili za grafiku, šta ćemo za grafiku? Nećemo 1660, nećemo 3070. Pazi, razmišljao sam i o tome, za AC imam vrlo ozbiljnu ponudu, recimo MSI-u grafiku RTX 3060 Ti sa 8 GB memorije, vrlo ozbiljna grafika, danas najbolji odnos cene i kvaliteta sigurno. Znači stream ko po loju ima da ide, stream, Dota, čak i njegov mališov čeo se da ima sina kad poraste ima da igra igrice na njemu. Poznato je da Nvidia 30 generacija se vrlo teško nabavlja kod nas, ali uspjeli smo i to. Sve je zatvoreno, teško je doći do onog zapravo što mi želimo. Mi smo možda i htjeli da ubacimo 3080, ali nemamo ih mnogo nešto kod nas, tako da smo sačuvali za sljedeću priliku. Grafika kao grafika, da je što se tiče same Dote prejak, ali mi smo njemu napravili računar da on može da funkcioniše u narednih 5-6 godina sigurno. Drago mi je što će Aca dobiti baš ovakav računar i to će biti sve kako treba. I tu su i memorije. 2x8 giga na 3200 MHz. To je... Ajde polako da otvoram komponente. Može. Jedna bitna stavka. Aca imao i hard disk. A, on imao mali SSD ovaj. Imao je SSD plus hard disk. Da ne misli da smo ga nešto oštetili, ja bi stavio 2 terabajta hard disk od njega da ga unapredimo jer je imao 500 giga samo. Dobro. Kako ćemo? Napajanje smo odvojili isto za njega. Imam još nešto za tebe i za našeg Acu. Šta sad? Intelov M2, 512 giga, NVMe je izuzetno brz i ovaj računar će bukvalno leteti posle. Pa ti si dobro si spremio ovo, svaka čast, svaka čast. Sama RAM memorija izabrali smo na 3200 MHz koja je potrebna za ovaj procesor. Što se tiče samih hard diskova, mi smo mu ubacili 500 giga NVMe koji je ekstremno brz hard disk, to će mu vjerojatno biti sistemski hard. Ubacili smo njegov hard disk od 240 gigabajta, da mu ima neku uspomenu na stari računar. I stavili smo mu upgrade hard diska samog, on je imao 500 gigabajta hard disk, ali mi smo ga unapredili, stavili smo 2 terabajta da može stavlja još više podataka i da instalira još više igrica. Napajanje smo izabrali full modularno da bi imali što manje kablova, ali opet 650 W dovoljno jako, kvalitetno gold serije da može da izdrži i postojeću konfiguraciju i neki naredni upgrade računara ako Aca bude želeo ili njegov sin, naravno. Ja bi ovaj viša kutija pomerio što nam ne treba. Pa ja bi prvo raspakovao opremu, čisto ja hoću prvo otvorim grafiku, da ljudi zapravo vide kako je to čudo i kako je to zver od grafike. Još da čekam da vidim. Opa, vidi ti ovo, evo ako možeš kutiju samo preuzmeš. ovo driveri, to nam neće trebati, to ću ja sve da ti namestim, maco. Instalacija vidno će biti super. A grafička, pa mislim da je prevelika. Možda stane ovo kućište još, da? Da kupimo novo kućište još. Pa probat ćemo. Ovo je super. Evo, da vide ljudi još jednom. Aco, dobro ti došla grafika. Stavit ćemo to sa strane, Srki. Kako ti je lakše? Hoću prvo otvoriti matičnu ploču. Ja bih prvo od ploče krenuo jer na ploču ide posle sve. Ja ti otvaram, pa ti... Pošto si ekspert u sklapanju, ljudi ako niste znali, Srki je toliko sklopio kompjutera da vi niste vidjeli kako računate. Evo, ćemo prvo ovako odmah da stavimo ovdje. Pazite ljudi, vodeno hlađenje je dobio. RGB u njemu. I to će malo da svetli, a tebi to ne odgovara, ali mi ćemo to da ugasimo ili ćemo ti namestimo da može da gasi da pali. Sve jedno, preko programa sve možemo da napravimo i da ne sije i da sije, ali ja mislim da će se Aci svidjeti i kada sija, kada napravimo sve. Sad, moja neka ideja da mi uzmemo samo kablove koji su nama neophodni za ovaj računar. Važi. Od tata kablova ćemo poslati Aci, pa ako mu zatreba nekada da ih iskoristi. Razumeći to, Aci. Mislim da treba prvo da nabavimo novu krpicu, pošto s ovom njegovom... Dobit će krpicu novu. Sama grafika ima, kao što možemo da vidimo, dva osmopinca i ovaj jedan kabel će nam biti sasvim dovoljan. Znači, prvo bacuješ na pajanje, ti bude sve lakše kasnije. Tako je. Posle toga ćemo da krenemo šafamo ploču. Može tako? Može. Ploč, ubacivanje memorije i na kraju ubacujemo vodeno hlađenje i povezujemo ga sa procesorom. Oco, ovo će ti vratimo posle. To je to što nama treba od kablova na samom napajanju. Ti meni možda dodaš te... Ovo postaje višak. A, napravi gužvu na stolu. SSD M2 512 GB. A to šta će sa 2 terabajta sa 512 GB, pa ti ima se šališ. I sa svojim SSD-om. I sa svojim, ja sam zaborio njegov SSD. Bacuju napajanje. Uzimamo milimetarske šrafove za matičnu ploču. Kojih ima 6, tako? 9. 9? Dodali smo još 3. U moje vreme to je bilo manje nekad. Sada su bile manje ploče, naravno. I kod Aca u računaru je bilo sa 6. Da. Op, eto ga. Inače, Srki je u ovom delu posao najbolji. Ja ću s tebi, Aco, da preuzem i da namestim Windows kako treba. Kad sve ovo završi, preuzimamo instalaciju Windowsa, instaliramo Dotu, spremit ćemo ti OBS, da ti bude lakše. Srki, nemoj da praviš ovde haos, polako, tek smo počeli. Što ubaciš ovo drugo memoriju, imao si želju malo pre? Imao sam želju malo pre, evo sad ću ubaciti, samo da je stavimo na dobru stranu. Eto ga. Ja sam došla da proverim ili se ovde radi ili se zabušava. Radi se, pa ne param je. Mora da se radi. Momci, dok smo stigli, šta ima tu novo? Montirano napajanje, matična ploča, memorije, sam procesor Ryzen, vodeno hlađenje. Praviš mi tremu imamo tebe, Mila. Što? Klapče. Pa nisam tako strašna, majku mu. E, sad zbog ovoga ćeš ti dušaviš ovdje. E, šta radiš sad? E, hoći. Ovo je M2 SSD i moraš da ga ušaviš ovdje. Ako spustiš i ušaviš. Da li mogu da napravim neku glupost? Ako eksplodira... Rešit ćemo mi, ne brini se. Pusti me. Ajde, ajde. Oooo. Malo tenzice, vidiš, nije lako. Nemoj to da mi radiš, nemoj to da mi radiš. A to kad si me dirala za karijeru u kantoru, mora ovako ti vratim. Okej, pošteno, pošteno. Ajde. Šta nam je još ostalo? Ostalo nam je da iskableramo kompletan računar, da povežemo, da to sve radi, da ubacimo grafičku kartu. Jasno je da znamo koja je ili ne? To smo mi saznali. Jesmo? Jesmo. 3060 Titanium, najbolji odnos cene i kvaliteta. Da vidimo, hoćeš da vidiš, neće više, one zanima. Sija. Da, će se svidjeti. Doviđenja, gospodo. Jej, stani, polako. Nemo, ljutiće se aca. Dobro, i? U suštini završavamo vrlo brzo računar, za nekih 15-20 minuta je on, možda i manje. Neka bude pola sada, da je ono, aca... Dobri ste, momci, moram da vas pohvalim. Da ga držimo u neizvesnosti, ja? Moram da vas pohvalim, ja ću sada da vas ostavim na miru, neću da vas uznemiravam dalje. Ako vam treba neka pomoć, vidjeli ste da možete da računate na mene, tako da... Dobar ti ide. Pozovite me. Znamo te sljedeću emisiju, da šapiš. Šans. Okej, nema problema, ja mogu se snađu u bilo kojoj situaciji. Ništa, ajde, vidimo se kasnije, može tako? Vidimo se, evo idem, evo odlazim, evo. Ajde, Srki, ovo se čekalo. Šta ovdje sve ima? 3 DisplayPorta i 1 HDMI unos. Ljudi, ovo je bomba. Zverina, tako zvana. 3060 Ti. Srki. Što? Ajde, za kraj da spustiš ono što je najbitnije. Ovo se čekalo. Nice. Srki je odličan, kao joj radimo već dugo zajedno. Stvarno, pomagao mi je dosta puta, mnogo kompjutera je sklopio. Još treba malo vremena da se uskladimo, ja i kolega Klapče, ali mislim da će to sve biti okej. Dosta je brzo u tome i mnogo mi je olakšao, tako da baš mi je drago što sam sa njim u ovom timu. Momci, jesmo priveli kraju ovdje, da vidim ja šta se tu dešava. Izvinja, što mi smetaš sad? Vidiš da brišem stakle? Aj, molim te, ako možeš sačekaš ispred da završimo. Šalim se, dođe. Ajde, završili smo. Dobro, ševo, izvini što sam ti rekla da si propao u kanteru. E, molim te, sad. Srki, što imaš da kažeš? Šta smo radili, momci? Ništa, opredelili smo se za AMD varijantu sa 5600X procesorom, 3060 Titanium grafikom, 16 GB RAM-a. Se sumnjalo nas da će se upaliti kompjuter iz prve, šta misliš? Pa i dalje sumnjam. Pa šta je ovo? E, ali moram da ti zamerim nešto, to je da vam zamerim. Šta? Rekao Aca da ne želi da svetli komp. Pa ništa, mi ćemo da ga ugasimo. Ne, rešit ćemo i to. Svakako Aca može da, ako mu se ne sviđa kako sija, da preko programa ugasi, da ne sija, da bude skoro zbačno, ali ja mislim da će se Aci svidjeti i ovakav računar kakav jeste. Mora da mu se svidi na krajnjem slučaju. Namestit ćemo sve da... Rekli, da li će on moći da streamuje sve u fullu? Pa, ja ne verujem, iskreno. A gdje neće? Šta ste radili? Pa šta ste radili? 3 igrice da uđe i da pusti streamu. 4 igrice odjedno u isto vreme i 6 streamova vuče i... sa srećom. Dobro, radit ćemo mi taj test na kraju pa da vidimo kako se tu FPS-a izlači. Pa da vidimo što te obećali. Ja ću da radim kasnije test, treba podignem Windows. Prvo što radim test, vidimo kako će to se god izvuče FPS-a. To me zanima, znam da Aco voliš Dotu, ali mene zanima kako je procesor radio to se god. Daj neku slobodnu procenu, šta kažeš, koliko FPS-a? Ajde da se takmičimo malo. 650 average FPS. I? 550. Uff! Dobro, vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ja sam malo nabužio. Bude 580. Okej, momci, hvala vam, nisam ni sumnjala, možda se malo sumnjala u nekom trenutku, ali nema veze. Mislim da jeste, nema veze. Pogotovo u mene, kao. Uništila si mi karijeru u kanteru, tamo prozivaš ovo, ali nema veze, to ću se prositi. Hoće i odavde da te izbaci, ja? Ja sam na kraju znala da ćete vi sve to dobaviti kako treba. Zahvaljujem vam se još jednom, pa ćemo da vidimo dalje da ćete pokazati ovako dobro u budućim epizodama. Hoćemo, evo je svoje naše djelo. Ništa, gospodo, Srki i šef su odradili svoj deo posla. Nama je ostalo da se premestimo u narednu ordinaciju gdje ćemo da se bavimo dizajnom. Dizajniranje kućišta je prilično zahtevno za mene zato što mi je novo iskustvo. Prvi put to radim. Iskusit ću se, verovatno, u narednim emisijama. Sve zavisi od zahteva samog učesnika, čime se generalno bavi, ne samo igrom. Tako da vidjet ćemo. Svaka emisija je novi izazov. Proces izrade kućišta izgleda tako što ja prvo napravim koncept, nacrtam ga u Photoshopu ili bilo kom drugom programu koji se koristi za crtanje. U tom programu također napravim neki mock-up, generalno da se napravi koncept ideje koja će da ide dalje kod čoveka koji se bavi 3D modelovanjem, 3D dizajnom, 3D štampom. Sam dizajn će da izgleda tako što će da ima neke stene okolo koje su inspirisane mapama iz Dote. I u toj jednoj sceni ćemo da probamo da napravimo Dota znak, Dota logo, a naravno zato što je Keeper of the Light omiljeni lik, morat ćemo da mu uradimo napred gde su ventilatori, odnosno gde svetli, vrh koplja od Keeper of the Lighta, tako da će to izgledati prilično cool. Kućište koje ne svetli, to je prilično komplikovano uraditi, ali mnogo lepše izgleda kada se uradi u 3D-u i izgleda realističnije nego kad svetli, tako da verujem da je napravio dobar izbor. A vidjet ćemo, može i da ga uključi da svetli ako želi. Nisam siguran da li smemo zbog onih pipavih strani, stvari sa strane, zbog one kao... Ajde da probamo, aj molim te da probamo, ajde. Evo ga, čoveče, stigu iz Pančeva, a? Dobrodošla nam ponovo. Jel nije zaleđeno? Nije, hvala Bogu, sad odlično. Dobro, reci ti meni, prošle... Pa 3 nedelje od kako si... No, 3 nedelje od kako si dao komp... Tebi 3 godine. Kao 3 godine, baš tako. Ali dobro, ti si obezbedio sebi zamenski računar za taj period. Znači, Dota nije trpela. Nije, ne smije trpiti. Tako je, ako rezultati ne valju, ne možeš nas da optužiš, ali da? Tako. Dobro je. Šta se dešava trenutno u Doti? Kako sam ja skapirao, 2 turnira trenutno igraš, je li da? Tako je, 2 turnira ove godine, Snow vs. Snow. I također DPC turnir u diviziji 2. Mila, ti znaš bolje od mene i Jaca ne voli da se hvali, ali DPC realno trenutno najjači turnir na svetu, Evropi. Top ekipe koje su u Doti. Sad ima divizije 1 i 2, a co je divizija 2? Koja je razlika među tih divizija? Pa mislim da je baš ogromna razlika, baš velika razlika, tako da će biti baš teško otići u diviziju 1, ali ne damo se i guramo napred. Ali to vam je kao timu zadatak, da iz divizije 2 se domognete keca, pa onda skupljate bodove za Major, pa onda International, pa onda osvojiš i onda se nama zahvaljuješ. Tako, to su planove. I zahvala na streamu uživo. E, to te držimo za reč. Možda da mi kažeš nešto više, izvini, da što te prekinula, u ekipi sa kojom igraš, s tim momcem igraš, nego ste se skoro oformili nešto. Da, oformili smo se prije 10-ak dana, prošli smo open kvalifikacije, bukvalno 5 igrača iz 5 različitih država. Aha, ne igraš sa našim ljudima? Ne. A ti je lakše sa strancima ili sa našim ljudima? Mislim da mi je lakše sa strancima trenutno. Pa mislim da je mentalitet drugačiji, nekako mnogo bolje se uklapamo, ne znam, bar mentalno. To si kažem, ja ne znam... To će ti reći i kanteraši kod nas. A pogotovo kanteraši, ja. Da, posle određenog niza godina skapiraš da ne možeš više da igraš sa Srbima i da hoćeš da igraš sa strancima jer su možda posvećeniji u celoj toj priči, odnosno nas profesionalniji, ajde da kažem. Da su možda po individualnom kvalitetu naši ljudi stvarno dosta dobri, ali nekako zajedno ne možemo da funkcionišemo, ali tako i u Doti. Nažalost je tako. Mentalitet, disciplina, svašta tu utiče. Fali nam nešto, jel? Pa ne znam šta je treća, da, nešto tu fali, očigledno za idealnu kombinaciju. Ne znam, hoćeš još da pričamo ili idemo da ti pokažemo tvoj nov računar? Ja sam jako nestrpljiv, tako da... Pa ništa manje priče, više pokazivanje. Što i gledalci slažu, tako da ajmo, bez daljeg gubljenja vremena. Idemo. Evo ga, tu smo! Joj, ja sam uzbuđen, ja znam si ti uzbuđen. Mila, izvini, ne, zaboravio sam gdje treba da stane. Dobro, pazi, ja ne znam koliko si, ja imam tremu, ja imam ogromnu tremu, jer i nama je ovo prva emisija, i nama je prva epizoda, i nama je važno da bude kako treba. E sad moram da budem iskren prema tebi. Ti si nam ujedno bio i najbolji, u stvari mnogo više razloga si bio najbolji, prvi takmičar da tako kažemo, a iz jednog si nam bio i najgori. Najbolji si bio zato što si blizu Pančeva, zato što si stariji, zato što se baviš e-sportom, želiš da ti to bude okupacija životna i onda nam je drago da ćemo tako nekom da napravimo ovo, jel? A s druge strane, onaj minus, Mila, jel tako se ti slažeš? Veliki minus, znaš što si rekao, mislim, minus. Rekao si da ne želiš da ti komp svetli. E sad, to u ovim svim trendovima kakvi su danas, nemoguće je da komp u potpunosti ne svetli, a u krajnjem slučaju i lepše je da malo ima neko svetlo onako, ali vidjet ćeš, mislim da ti... Ima negde, znaš, ima negde malo svetla i u suštini napravili smo da ti možeš sam da biraš šta ti se sviđa, šta ti se ne sviđa, a da ti mi sad to ne bi u teoriji dalje izlagali. Ja mislim da je krajnje vreme da... A šta ko napravim glupost? Svako se desi jedno što si rekao. Neće, evo, izvoli, imaš tu čast. Milo, ćemo neki 3-2-1. Jo, nemoj da mi nabijaš tenziju. Ne, ništa, onda ti, izvoli. Ili drum roll, može neki blagi drum roll. Može, izvoli. Oba! Da. E sad, pazi ovako. Pazi ovako, gledaj. Ovo smo napravili samo da bi ti mogao da biraš da li želiš da ti bude u ovom postolju, a ovo je, kao što možeš da vidiš, postolje koje drži kućište, što znači ti u svakom trenutku, ako ti je veliko, na primjer, postolje za tvoj komp, ti možeš da izvadiš kućište, ne želiš da ti setli i to sad već isključeš, uključeš unutra. Da. Znaš ko je ovo? Ovo je jedina stvar koju sam naučio, ovo ti je kotl, možeš da prođeš da vidiš s ove strane. Ovo ti je kotl koji ti je izgraviran na desnoj strani kućišta, tvoj jedan od dva omiljena, drugi je... Koji drugi? Znaš i drugog, rekao si da znaš? Orb, Visp. To, bravo, pjesma Orba. Pa Orbi, to je slično. To je slično, da. Tako da sa te strane je urađeno kućištu, nismo smeli mnogo više ovakvih stvari da radimo jer bi zahtevale svetlo, a onda si ti rekao da ne želiš... E, tu si nam sve iskomplikovao, ali sve, ali rešili smo, našli smo neko rešenje. Pogledaj sa prednju stranu, da vidiš kako to izgleda napred. Da, ovo je od kotla, ali nije, kako si rekla, nije štap, nego staf. Bravo. Fantastično. Ovo svetlo unutra također možeš da kontroliš, da isključuješ, softverski se to radi, da menjaš boju ili, kao što sam rekao... Možeš i light show da napraviš, ali verovatno nećeš. E sad, ovo je sve ovako s polja, dakle vidiš da ovdje ima, kako se to zove, terrain ili tireljef iz Dote, sa mape i tako dalje, ali mislim da je u stvari najveća stvar i najvažnija stvar šta je unutar cijele ove šminke, jel' tako? Jesmo naučili, mislim nismo eksperti, ali su nam napisali šta treba da kažemo. Da, mi ćemo naravno da čitamo, joj se foliramo da znamo. Češ ti prvi ili ja? Pa, ajde ja ću da probam prvi, jer ovo si ti pisala, ovo S ili petica? Petica. Petica, dobro. Dakle, matična ploča, TUF Gaming B550... Aha, TUF Gaming B550F, jel' tako? Dobro. Gaming, pa rekao sam već Gaming, dobro. Procesor je Ryzen 5 5600X. Zašto nemamo na koliko je hercaži radi? E pa ne znam, nije izgledano... Eksperti? Eksperti su zakazali, ja ne mogu da veram da nam nisu napisali hercažu, ja na pamet ne umem da kažem. Memorija Kingston DDR4 3200 MHz 16 GB. Au! Kao u reklami za lekove, ono na kraju si izgovorio tap. Da. Grafička, mislim ti je to možda najbitnije, RTX 3060 Ti, 8 GB DDR6. Da li će radi Dota na 360, a? Na 60 FPS max. Pa ne znam da li će moći da radi na 30-60, da, onako, pa dobro. Imali smo dilemu, moramo tu da budemo realni. Eksperti su imali dilemu. Rekli su da je realno 30-60 jaka za Dotu, ali u obzir su uzeli da imaš Alekseja od 2 godine i ideja je da Aleksej za 5 godina, kad hoće da upali neku igru, može sa 30-60. Na primjer Cyberpunk, koji je nemoguće pokrenuti, ali mislim da ova grafička rešava taj problem. Recimo, šta ovdje imamo? Ovdje imamo hard disk od... Aha, imamo prvo, dobro, tvoji smo ostavili, naravno SSD. A sljedeći hard disk, to je odnosno SSD još jedan od 512 GB imaš i treći HDD, redovan hard disk od 2 TB. Kad je u pitanju hlađenje računara, to smo stavili vodeno hlađenje, to u redu, ja mislim da je to okej, a hladi se kako treba, da se slučajno ne pregreje. Dobro. Učište RaidMax. Tako, i napajanje 650 modularno, tako? Full modularno. Da, full modularno, izvinjavam se. Znači možeš da radiš, da prespajaš kako god hoćeš to u napajanju. Evo, uspešno smo pročitali. Uspeli smo. E sad, da znamo što to znači? Znaju eksperti, a po Acinom osmehu mislim da znaju on. Aco, šta kažeš? Kako si zadovoljan? Možeš slobodno iskreno da nam kažeš. Pa nema tih reči. Da se to sad objasni, veoma sam vam zahvalan. Jedva čekam da ga isprobam, ako prenesem kući sad za Pančevo i da sadira Dotu što pre. Da odeš kući, pokreneš komp, pokreneš Dotu i da mi pokažeš koliko FPS-a radi. Naravno. Obavezno. Spremili smo još malo sitnicu za tebe, jer s obzirom... Pa ne, ali realno ti si nam donao kućište, ali bilo je još nešto sa kućištima, tako? Jel se sećaš šta je bilo? Sećaš šta je bilo? Bila je krpica. Bila je krpica, dakle, ne možemo da dopustimo da se vratiš s nekom starom krpom u boji, naravno, Arena Esport kanala. Da, a i naravno imamo za tebe... Majicu koju odnose naši eksperti sa logom naše emisije, tako da izvoli i ovo je tvoje. Krpica na komp? Da, i komp, i krpicu, i majicu i da puno pozdraviš svoju porodicu i naravno puno sreće u svim turnirima koji dolaze. Hvala vam, puno, ovo je nevjerovatno stvarno. Reklamu za giveaway kompjutera video sam na Facebooku, čini mi se. Prijavio sam se, kao što se prijavim se ponekad iz neke ostale emisije, ali stvarno nisam očekivao da će se ovako nešto desiti. Totalno ste mi iznenadili kad ste me zvali. Upravo sam tad bio završio partiju i sve je tako bilo malo konfuzno, nisam verovao da se to događa i stvarno nisam verovao da ću osvojiti ovaj kompjuter. Arena Esport, hvala što ste pimpali moj PC. I to bi bilo to. Uspješno smo završili prvu epizodu emisije Pimp My PC. Bravo Leško, iskidali smo. A sad nam sledi šta? Sad nam sledi druga epizoda i naravno drugi takmičar. Ako ste se prijavili, bravo za vas. Ako niste, pravac na sajt relog.rs i požurite, jer nema mnogo vremena. Prijave traju tačno do 28. januara do 16 časova. Jer već od 17 časova počinje izvlačenje novog srećnog dobitnika, tako da obavezno budite pri svojim telefonima. Vidimo se u narednoj epizodi emisije Pimp My PC. Ćao! Ćao!